nastaje pogodak, imamo još 4 izražene prilike Rijeke, sve su u pravilu dolazile s ove strane, evo i nove, još jednom! Još jednom Bruno Bogojević, 2-0! Kakva utakmica za Bruno Bogojevića, kakvih 30 minuta za njega! Taj broj 30 nekako ga prati u riječkom adresu. Još jedna sjajna lopta. Pokušao je to zaustaviti Fabijan Krivak, no Bogojević jednostavno nije odustajao. U niskom startu je Livaja Brekalo, voli ovaj manevar, otvorio je Tajaku, a na desnoj strani Tajaku će ići na udarac, ali tek nakon lažnjaka i Tajaku je potvrdio hajdučku pobjedu u Zagrebu. 2-0, 98. minuta. Brekalo, asistencija, Tajaku, odličan lažnjak i onda realizacija kroz kuk domaćeg kapetana Mateja Markovića. Četvrti put ove sezone, strijelac je Leon Tajaku. Malo iznenadio Štigleca. Ejašmić za Pušića. Mat situacija, Pušić! Krasan pogodak Petra Pušića za Osijek 2, Gorica 0. E sad, je li ovdje bilo prekršaja nad Mrzjakom u začetku te akcije? To je jasno ključno pitanje, ali krasno je pogodio Petar Pušić. Doduše, imao je svo vrijeme svijet, jer je nekako ostao sam i nečuvan na 16 metara. Čoka je ubacio prema Almašiju, na kraju Bralić stigao do lopte, pa Mijeres pustio za Pušića, pravi glavomet u kaznenom prostoru, a gdje je glavomet, tu je Ramon Mijeres, vode Osijek 1-0 od 50. minute. Jubilarni 10. pogodak Ramona Mijereza u Supersport HNL-u ove sezone. Pušić glavom, Mijeres glavom, Nejašmić glavom, pa ponovno Mijeres glavom. Ništa tu nije mogao. Ivan Banić vodi Osijek 1-0 nakon ovog pravog glavometa u kaznenom prostoru Gorice. Majstorsko primanje Marka Pjace. Hođa. Hođa! Kraj! 3-0! Marko Pjaca, asistent, kako primanje lopte, lagano odložena za Hođu i onda pogodak. Imao je svo vrijeme i sav prostor svijeta Meldin Hođa između dva igrača Lokomotive, točno u vratnicu.